Zbog poštivanja epidemioloških mjera i ove godine izostao tradicionalni blagoslov maslinovih i drugih grančica i cvijeća u parku iza katedrale uz procesiju vjernika. Biskup je stoga u spomen na Isusov ulazak u Jeruzalem blagoslovio maslinove grančice u samoj katedrali prije početka misnog slavlja. U svojoj propovjedi biskup Radoš napomenuo je kako je muka gospodina našega Isusa Krista srce evanđelja. Cvjetnica je slavoluk kojim ulazimo u veliki tjedan, ali ulazimo s onime koji ulazi na ta vrata slave, kazao je biskup Radoš, te dodao kako Isus ulazi u Jeruzalem kako bi nama pokazao sjaj, ljepotu i život svoga kraljevstva. I mi smo dio Isusovog križnog puta, poručio je monsignor Radoš i naznačio tri ključna elementa iz liturgijskih čitanja. Prva slika je Božja solidarnost, drugi osjećaj je osjećaj potpune napuštenosti, ljudske osamljenosti i unutarnjeg trpljenja, a treća slika o kojoj je biskup govorio je iskustvo duhovnog hoda i rasta jednog učenika. Nikada nitko ovako savršeno nije ispovjedio vjeru u Krista. Kristov put, njegov hod prema smrti je otvorena knjiga koju vjernici trebaju pročitati, mogu pročitati da bi životom, uskrikom prepoznali i ispovjedili. Ovaj zaista bijaše Sin Boži. Po Sinu Božjemu koji umire iz ljubavi za nas, iz ljubavi prema Bogu, otvaraju se i za nas druga vrata, otvaraju se vrata života vječnosti. Veliki tjedan za nas vjernike je tiho vrijeme. Idemo za Kristom, očima gledamo, ušima slušamo, srcem prihvaćamo i ispovjedamo životom, ovaj zaista bijaše Sin Boži. Neka nam Gospodin dadne milost da tako hodimo za Kristovim križem.